Večer pred put je uvijek posebno. Dok zalijevam cvijeće, Armin zalijeva povrće, u glavi nam je već more. Mirisi vrta, tišina u naselju i uzbuđenje koje raste jer večeras krećemo na put. U danima dok nas nema, brigu o vrtu će preuzeti djever sa svojom porodicom i svekar. Uskočit će kad ko može, s obzirom da je i kod djevera u dvorištu pravo gradilište. Prtljažnik je pun, ruta je poznata. Krećemo iz našeg naselja i pred nama su kilometri kroz Bosnu i Hercegovinu, pa sve do Drvenika uz obalu Hrvatske. Do Drvenika nas čeka skoro 6 sati vožnje. Krenuli smo u 2 ujutro kada je sve bilo tiho, a kad smo stigli u divnu Jablanicu kraj predivne Neretve, kamera je konačno oživjela. Neretva, 230 km duga rijeka, koja izvire u Visokoj Hercegovini ispod planine Jabuka, većim dijelom protječe kroz Bosnu i Hercegovinu, a svojim posljednjim kilometrima grli Hrvatsku prije nego se ulije u Jadransko more. Sve više znakova da je more sve bliže. Upravo smo prešli granicu i u susjednoj Hrvatskoj uz cestu nas dočekuju oleanderi u cvatu i opet Neretva, kao da nas vodi sve do mora. Konačno smo ga ugledali, more. Krenuli smo bez rezervacija unaprijed. Bio je vikend i određena doza straha kako ćemo pronaći smještaj. Međutim, svako mjesto ima svoje dobre ljude. Naša potraga potrajala je, a jedan prodavač voća dao je sve od sebe. Zvao je brojeve, raspitivao se, ali bez uspjeha. Na kraju nas je neki divni čovjek uputio u ured turističke zajednice. Kažu da je sve bilo popunjeno, ali su imali jedan. Došao je naš domaćin na biciklu, što nam je bilo tako simpatično. Imali smo sreću da je domaćin imao slobodan apartman gdje boravi njegova kćerka sa svojom porodicom kada dolazi iz Zagreba. Odmah na prvi pogled smo uvidjeli čistoću, gostoprimljivost i tu je naš odmor zapravo počeo. U apartmanu finog bračnog para, Jasne i Nevena, koji je inače iskusan ribar, kako i nosi naziv njegovih apartmana. Prvi dan smo bili iscrpljeni od puta, ali to nije umanjilo naše doživljaje. Prethodnih 8 godina ljeto smo provodili u našem dragom Neumu, a često bismo skoknuli do Peljeških plaža preko mosta. Ove godine odlučili smo dati priliku Drveniku. Ne mogu, a da ne spomenem da sam ovdje prije oko 20 godina kao dijete prvi put kušala more. Samo da provjerim je li stvarno slano kao što su mama i babu pričali meni i sestri. Za trajekt do Hvara me također vežu divne uspomene. To su ona sitna sjećanja koja ostanu zauvijek, a sada kao da se sve to opet nježno vratilo.
Znate da u mojim vlogovima rijetko, skoro nikako, dijelim konkretna mjesta koja posjećujemo. Ne želim da pri pomisli na moje vlogove u glavi imate neki restoran, jelo ili da me doživite kao vodiča kroz turistička mjesta. Vjerujem da svako od nas ima svoj način doživljavanja odmora, jer ne volimo svi isto, ni ista mjesta, ni istu vrstu gužve, a niti smo svi istog novčanika. Zato vam ne nudim preporuke, već samo našu priču i pokoji kadar koji smo se sjetili uhvatiti kamerom. Nekada mi, a nekad naš sin Benjamin. On zna napraviti zaista divne fotografije. Fotografije koje ponekad tiho šapuću. Ja sam unuk jednog starog fotografa.
Ma čuvaj, spavaš li? Vidi ga. Na našem odmoru često nam je društvo pravio ovaj divni ljubimac našeg domaćina koji nas je mnogo podsjećao na našeg Olafa koji nije više sa nama. Izgledom i ponašanjem bio je njegova kopija. Ja. Neću ideš prvi put da to vidim uživo. Ali sam se umorio. Jesu, problema. Jel to se sad sve jede ili... Ti se utroba. A, isto kao je riba. A ovo drugo je sve male. Jes, baš. I moram ja snimiti to sve. Ja nema To u studiju. 3 godine uvati Je. se. Samo ne vrem ovaj aparat. Pa sigurno u 3 godine uvati da odmuta tako uvati. Sigurno nije. I ova je odmetnica ovo, što je god pliće more. Što je pliće more, sva riba je ukusnija, kako da kažem. Bolja je riba. I ova omotnica je puno bolja nego oceana i to, znaš. Jedno jutro zatekli smo našeg domaćina dok je slagao svoj ulov. Bio je to prizor koji nikada ranije nismo imali priliku vidjeti. Fascinantan i stvaran. U tom trenutku rodila se želja da jednog dana iskusimo drugačiji odmor, onaj divlji, morski, među otocima i brodovima. Ali znate kako to ide. Želje su jedno, a sudbina drugo. Ko zna? I ima cijenu puno veću. Jer ugostitelji vole ovu zato što ne gubu puno. Ono koji iz oceana kao on skuha, ona uđe u se, nema šta vidjeti. A ova nije. Tako da oni to više vole. Ali kad vidi da nema izgleda nikako, Onda se neće pustiti, znaš. Sa svojim onim Ovi pipcima, pipci, ja? jako. A to rijetko, to dolazi od 1.000.001 put. Ali se događalo da kad je naši stari, sjećaju se, oni su ronili, kad bi vidio, on bi se ronio za njom, uhvatio živu rukama. Se zna nekad uvati ovako, okolo slije. Ne, naši su starci, I ide prema svašta nosu. znali. Da zatvoriti ove kanale. Zamisli. Da nije baš ne bezopasna ako ne zna, a mi znamo, pa onda to nije problem. Baš je. Ona zna šta je nos. Svakad je život ugrožen, poduzima sve moguće. Jest, sve, pa tu nema priče. Pazite, da vam kažem, mi jesmo na svijetu Najgoriji. Ne, kako bi rekla, vrsta koja je najviše uznapredovana, razumite? Ma ja? Ali, da vam kažem, mi smo samo jedan od sisavaca. I ovi drugi živi. Kraj trajekta koliko svijeta ide, niko od 100 godina neće proći. Nisam mogla, a da s vama ne podijelim ove predivne detalje iz našeg apartmana. Svi već znate koliko volimo jednostavnost, ali i umjetnost.
Dok smo mi odmarali na jednoj od plaža, stigao nam je video koji upravo gledate. Radovi na Emilovoj kući uveliko napreduju, a zbog okolnosti i ubrzanog tempa Armin tog dana nije mogao pružiti pomoć svom bratu i bratiću kako je planirao, ali pomoći nije nedostajalo. Uskoro je bilo vrijeme za povratak kući. Tamo nas je čekalo mnogo obaveza. Donja Jablanica, razrušena i ranjena, svjedoči velikoj tragediji koja se dogodila prošle godine. Poplava i odroni iz kamenoloma odnijeli su mnogo života i ostavili selo u tišini. Na tom putu nazad čovjek zašuti i samo zahvali na onome što ima. Prva kafa dobrodošlice. Na putu u potrazi za poklonom za slavlje koje nas je čekalo te večeri, zatekli smo Djevera u svojim obavezama. Moja draga prijateljica i podrška dobila je prvu šolju ikada sa logom mog kanala, čast i radost koju sam morala podijeliti sa vama. Ovu fotografiju koja se izdvojila od drugih te večeri je napravila moja druga prijateljica Nermina i bila sam očarana da sam odlučila da je podijelim sa vama.